Dobar vam večer. Iz nedjeljnog dnevnika Osječke televizije večeras se izdvajamo. Nezadovoljni odlukama vlade o prijedlozima za izmjenu zakona o radu, sindikati ogorčeni najavljuju novi val prosvjeda. 90% radnika potpisalo peticiju za generalni štrajk. Iako je drvna industrija u Hrvatskoj u velikoj krizi, grana je to koja čini čak 30% hrvatskog izvoza. Silazni trend nastoji se zaustaviti i EU novcem. U spomen na žrtve holokausta i sve koji su riskirajući svoje živote spriječili još veće stradanje Židova, postavljena putujuća izložba o dobrim ljudima. Nezadovoljni odlukama vlade o prijedlozima za izmjenu zakona o radu, sindikati ogorčeni najavljuju novi val prosvjeda. Što više poručuju kako će bahatost vlade dovesti Hrvatsku u stanje kakvo je donedavno bilo u Grčkoj. Sindikati poručuju kako prikupljanje potpisa potpore generalnom štrajku ide odlično. Prema neslužbenim informacijama u tvrtkama gdje je provedena anketa, gotovo je 90% radnika potpisalo peticiju i spremno je podržati štrajk. Očekuje li Hrvatsku novi val sindikalnih prosvjeda i štrajkova, od kojih će najveći biti generalni štrajk za kojega se prikupljaju potpisi potpore po svim hrvatskim tvrtkama? Naime, od 4 osnovna sindikalna zahtjeva, vlada je neke djelomice uvažila, ali ne i najbitniji. Financijski uvjetovani otkaz i otpremnine su prihvaćene, no i dalje stoji stavka u kojoj bi poslodavac sam uređivao raspored vremena svoga radnika u visini do čak 56 ili čak 60 sati tjedno. Sindikati pristaju na maksimalno 40 redovnih i 8 dodatnih sati tjedna. Sve ostalo, sav ostali rad koji bi je možda tu i preraspodjela radnog vremena, znači bi trebali biti uređeni kolektivnim ugovorom i mislim da je to doista potrebito. Sindikati optužuju vladu kako pokušava zakonom pogodovati agencijskom radu. Favoriziranje radničkih vijeća spram sindikata, jer takvim vijećima poslodavci lakše upravljaju i utječu na njih. Potom, naravno, protiv tjednog, odnosno godišnjeg ograničenja prekovremenog rada, te mnogim drugim odlukama. Stoga i sindikata poručuju kako će biti sve glasniji, jasniji, ali i blizu realizacije velikih štrajkova i prosjeda. Kada imate ovakav odgovor vlade, onda i kada ona ide džonom, dakle kada ona uvažava vaše prijedloge, vaše zahtjeve, onda je za očekivati da im morate pokazati i vi zube. Mislim da je vrijeme, s obzirom na broj nezaposlenih, s obzirom na plaće koje se ne isplaćuju ili se isplaćuju u minimalnim iznosima koji nisu dovoljni za golu egzistenciju, krajnje vrijeme da se nadobudnoj vladi kaže da to više neće ići tako. Sindikati poručuju i kako prikupljanje potpisa potpore generalnom štrajku ide odlično. Prema neslužbenim informacijama, u tvrtkama gdje je provedena anketa, gotovo je 90% radnika potpisalo peticiju i spremno je podržati štrajk. Ali se bolje opisane rezultate može očekivati u sljedećih nekoliko dana. Hoće li doista u Hrvatskoj postati vruće kao prije nekoliko mjeseci u Grčkoj? SDP ima najlošiji rezultat od dolaska na vlast, dok je HDZ stabilan već godinama. Vidljivo je ovo iz redovitog Crobarometra kojeg objavljuje Nova TV, a provodi Ipsos Puls. Da vladi sve manje ljudi vjeruje, dokazuje i sve lošiji rejting premijera Zorana Milanovića, dok je Tomislav Karamarko popravio imidž kod građana za 4% i podržava ga njih 20%. Prema istraživanju Ipsos Pulsa, SDP ovako loš rejting nije imao od dolaska u Banske dvore, no čak ni od 2007. godine. Nastavili padajući niz još 4 mjeseca, HDZ bi mogao postati najjača stranka u zemlji. SDP i HDZ su po prvi puta u 2 godine poravnati, točnije razlika je unutar statističke pogreške. SDP ima najlošiji rezultat od dolaska na vlast, dok je HDZ već stabilan godinama. Treća opcija su laburisti, pa dugo nakon toga tek na 3,7% su HSP Ante Starčević i lista Ivana Grubišića. Na samom začelju liste s najlošijim rejtingom nalazi se HDSSB sa 2,2%. Da vladi vjeruje sve manje birača dokazuje i rejting premijera Zorana Milanovića, za kojega pozitivan dojam ima tek trećina birača, odnosno njih 32%. I dok je premijer stalno prema silaznoj putanji, prvi čovjek oporbe, predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko, popravio je svoj imidž kod građana. Njegov rejting u zadnjih mjesec dana porastao je za čak 4%, te ga sada podržava 20% birača. Valpovački HDZ oštro se protivi ideji preseljenja policijske postaje iz Valpova u Belišće. HDZ-ovci su ogorčeni što su za pregovore o ovome saznali iz kuloara.
Policija u Valpovu djeluje posljednje 204 godine, a za očuvanje tog kontinuiteta pokrenuto je i potpisivanje peticije. Valpovština broji oko 30.000 stanovnika, a svima njima trebalo bi biti u interesu da je policijska postaja u Valpovu, jer je ono sjedište i ostalih državnih tijela, zaključili su HDZ-ovci. Prvi čovjek Valpova, Leon Žulj, oštro se protivi ideji preseljenja policijske postaje iz Valpova u Belišće. Posebno nas zabrinjava što moramo ustvrditi da smo o ovoj inicijativi za preseljenjem policijske postaje Valpova u Belišće saznali gotovo na ulici poluslužbenim informacijama i naknadnim informiranjem kod službenih institucija. Dobili smo potvrdnu informaciju da su već uznapredovali pregovori između grada Belišća i Ministarstva unutarnjih poslova. Iako službene potvrde plana preseljenja nema, ideju je potvrdio i sam ministar unutarnjih poslova, od kojeg je u petak zatraženo i pismeno očitovanje. To nije nikakav partikularni interes stranačkih opcija koje postoje u gradu Valpovu. Naravno da koristim i ovu prigodu da pozovem i sve ostale političke stranke koje djeluju na prostoru grada Valpova da se uključe u ovu inicijativu pod geslom Ne damo policijsku postaju iz Valpova. Realnog temelja za preseljenje policije iz Valpova u Belišće nema, a potvrđuje to i povijesni kontinuitet djelovanja policije u Valpovu. Još valpovački grof 1810. je osnovao pandure u Valpovu. Dakle, prije 204 godine. Bili su tu i austro-ugarski žandari, pa jugoslavenski žandari, pa jugoslavenska milicija, da bi na kraju, hvala Bogu, bila i hrvatska policija. Mi smo kao grad ponosni i na tu tradiciju koju Valpovo ima. Valpovački HDZ-ovci pozvali su da se svi izdignu iznad stranačkih interesa, te po njima ostanak policijske postaje u Valpovu na idealnije rješenje. Možemo ustvrditi da grad Valpovo, iako je došlo do formiranja 4 jedinice lokalne samouprave na području bivše Valpovštine, da je grad Valpovo bio i da će biti upravno sjedište Valpovštine ne samo zbog građana grada Valpova ili grada Valpova, nego zbog optimalne organizacije ove naše subregije. Valpovština broji oko 30.000 stanovnika, a svima njima trebalo bi biti u interesu da je policijska postaja u Valpovu, jer je tamo sjedište i ostalih državnih tijela. U Valpovu se nalaze i upravne, sudbene i administrativne institucije svih razina nadležnosti i građanima je pružena puna javna usluga kada govorimo o uslugama kao sudbene vlasti, katastra, gruntovnice, naše srednje škole, tako i policijske postaje u koordinaciji sa svim institucijama. Žulj je dodao kako nemaju ništa protiv razvoja Belišća, no ne preko leđa građana Valpova. Očekujemo da kombinat Belišće u svom krugu daje poticaj da se osnivaju radna mjesta, da se diže realni sektor i da Valpovštinu čuvamo upravo onako kako je ona organizirana. Danas mi govorimo da će se u krugu Belišća dizati neke upravne institucije, što ćemo moći očekivati dalje. Za ostanak policijske postaje u Valpovu već je pokrenuta i peticija koju građani Valpova i dalje mogu potpisati kako bi se nastavio kontinuitet djelovanja policije u Valpovu dug 204 godine. Iako je drvna industrija u Hrvatskoj u krizi, grana je to koja čini čak 30% hrvatskog izvoza. Zaustavljanje silaznog trenda nastoji se i EU novcem. A kako poboljšati konkurentnost drvnog sektora sredstvima iz EU fondova, mogli su drvoprerađivači doznati na istoimenoj radionici u Vinkovcima. Ujedno je predstavljen i projekt ID Wood, cilj kojega je osigurati bolju konkurentnost uvođenjem novih znanja i tehnologija. Gotovo 30% Vukovarsko-srijemske županije čine šume, a na više od 69.000 hektara ukupna drvna zaliha iznosi oko 19 milijuna kubičnih metara. No veliki potencijal je neiskorišten, ne samo zbog krize, već i drugih čimbenika. Mi smo se bazirali na ove ključne probleme koje se dešavaju, a to su znači niska razina tehnologije u našim firmama, niska razina inovacija. Jednostavno taj neki suport od strane fondova nije bio na zadovoljstvo. Zadovoljavajućoj razini, jer su naša poduzeća nespremna za privlačenje sredstava iz EU fondova. Obzirom na krizu u Hrvatskoj, EU fondovi gotovo da su jedini sigurni izvori financiranja, no do novca sa EU predznakom nije lako doći. Vukovarsko-srijemskim poduzetnicima pomaže i Županijska agencija za razvoj Hrast. Uz njih je i zeleno svjetlo Europske unije za projekt težak oko 245.000 eura dobila i županska tvrtka Akord. Od proizvodnje namještaja dobivamo nekakav ekološki neprihvatljiv otpad koji ćemo mi zbrinjavati
u toplinsku energiju. Evo, što konkretno znači vama projekt? Dakle, znamo da firmama kada mogu doći do europskog novca, posebice kako bi unaprijedili svoju proizvodnju, vjerujem da je to onda neki pozitivan efekt. Pa jeste, dakako smanjenje troškova prije svega i povećavanje konkurentnosti i boljeg pozicioniranja na tržištu. Pozicioniranje na tržištu uz inovacije i konkurentnost jedan je od ciljeva i projekta ID Wood, teškog oko 1.700.000 eura. Na nama je sada da im pomognemo, da ih pokušamo dignuti na taj jedan veći nivo, a kroz projekt ujedino smo i razgovarali o mogućnostima širenja tržišta. Dakle, razgovarali smo i sa ljudima iz Bosne i Srbije, potpisani su neki sporazumi suradnje i sa štajerskim drvnim klasterom gdje bi neke njihove nove tehnologije i neka nova saznanja mogli primijeniti i kod nas. Dakle, jedno to umrežavanje također postoji i postoji volja da se to implementira i u cijeloj Hrvatskoj zapravo. Spajanje znanja, struke i novih tehnologija u hrvatskoj drvnoj industriji poseban je izazov. Poduzeća su suočena sa problemima svakodnevnim na tržištu, odnosno problemima cijene koštanja, dakle povećanja tehnološkog nivoa same proizvodnje. Dakle, mi želimo kao akademska zajednica pomoći da se konkurentnost u smislu dizajna proizvoda, promocije proizvoda na tržištu, istraživačkog rada na tim projektima, da se dakle ta razina podigne. Situaciju ipak otežava činjenica kako je dosta drvoprerađivača u procesu predstečajnih nagodbi, dok su neki tijekom projekta završili i u stečaju. A situacija bi mogla biti bolja da i sami krenemo koristiti proizvode koje od nas uvoze druge zemlje, poput drvenih peleta. Svjesni smo to situacije da mi imamo dva relativno velika proizvođača peleta u našoj županiji, ali je upotreba peleta u našoj županiji jako mala, pomažemo neke vanjske, izvozimo pelete i pomažemo druge zemlje u smanjenju CO2 i u smanjenju uvoza fosilnih goriva s tim izvozom peleta, umjesto da to ostane kod nas i da koristimo prednosti upotrebe peleta ovdje kod nas. Drvna industrija je jedan od glavnih sastavnica i Vukovarsko-srijemske županijske strategije razvoja. U našoj strategiji razvoja koju sad ove godine obnavljamo, 15-20 je da učinimo drvnu industriju konkurentnom, da proizvođači budu na tržištu prepoznatljivi, a to možemo postići jedino sa znanjem, iskustvom i iz drugih onih koji znaju, pa se tako i kandidirali ovaj projekat Centar za izvrsnost za slavonski hrast. Jedan je ovo od načina spašavanja industrije koja, iako je u krizi u velikom padu, i dalje čini čak 30% hrvatskog izvoza. Hrvatska vina su veliki, no za sada nedovoljno iskorišten potencijal. Za izlazak na tržište potrebno je prvo Hrvatsku brendirati kao zemlju kvalitetnog vina. Hrvatski vinari pomno su isplanirali izlazak na EU tržište. Kao prvu destinaciju odabrali su Poljsku, a sada im predstoji proboj na ostala tržišta. No kako je u Hrvatskoj novca sve manje, svi nade polažu u novac iz EU fondova. Odgovor kako do njega doći, vinari su potražili na stručnom skupu EU, politike i vinarstvo. Barenska vina sve su bolja, no dobar kvalitet malo znači bez prodaje. Do sada je ova, kako kažu, rajska kapljica s barenskim potpisom bila dobro čuvana tajna, posebice od stranaca. Strani turisti kada dođu u Baranju i u Hrvatsku, najvećim dijelom nisu čuli prije za naša vina, ne prepoznaju još uvijek naš kraj kao jedan vinarski kraj, ali se iznimno iznenade ugodno i ne mogu se zapravo načuditi da nisu dosta čuli. Logičan je ovo nastavak puta, obzirom su vino i Baranja oduvijek neraskidivo povezani. I ako uzmemo jednostavnu činjenicu da Baranja, sama riječ, znači majka vina na mađarskom jeziku, uz činjenicu da iz godine u godinu naši vinari su sve bolji u proizvodnji vina, sve su kvalitetnija i zapravo su vina iz iskustva s našim turistima, što vidimo, prihvatljive i cijene. Koliko god se možda nekima činila skupa kod nas, turisti koji dolaze hvale i cijenu i kvalitetu. Hrvatska vina su veliki, no za sada nedovoljno iskorišten potencijal. Za izlazak na tržište potrebno je Hrvatsku brendirati kao zemlju kvalitetnog vina, no da bi se to učinilo potreban je i zajednički rad svih. Teško je ljude naviknuti i organizacije da počnu raditi zajedno, da stvaraju partnerstva, jer smo mi svi premali za sredstva koja nam predstoje, dakle otprilike 5 milijuna eura, pa iznad toga su projekti. Nijedna jedinica lokalne samouprave nema tako jak proračun, nego znači moramo svi negdje zajedno raditi. I ovaj projekat ima namjeru povezati, dakle, sve te glavne aktere, pa da krenemo zajedno u privlačenje sredstava. Dio EU novca već je uložen kroz projekte razvoja vinskih cesta, pa čak i otvaranje muzeja vina.
Osječko-baranjska županija vinski turizam smatra svojim sastavnim dijelom turističke ponude. To je nešto s čim mi želimo izaći na tržište, znači da privučemo goste da dođu u ovaj prostor. Ruralni turizam je sastavni dio razvoja našeg turizma, a ruralni turizam to znači da mi povezujemo sve ono što je u funkciji turizma sa našom poljoprivrednom proizvodnjom. Hrvatski vinari pomno su isplanirali izlazak na EU tržište. Kao prvu destinaciju odabrali su Poljsku, a sada im predstoji proboj na ostala tržišta. No kako je u Hrvatskoj novca sve manje, svi nade polažu u novac iz EU fondova. Odgovor kako do njega doći, vinari su potražili na stručnom skupu EU politike i vinarstvo. Mi imamo jako veliki broj vinara u privatnom sektoru koji su proizvođači vrhunskih kvalitetnih vina. Veliki broj vinskih podruma, imamo 8 vinskih cesta, nekoliko tih kušaonica za probanje vina, a isto tako paralelno se i stavljaju u upotrebu i razvijaju smještani kapaciteti. Da je vino uistinu neizostavno u Baranji pokazala izložba slika autorice koja cijeli život živi uz vino. Uvatila sam neke momente razvoja grožđa u vino, znači vinograde, grožđe u raznim fazama i onda na kraju krajeva, jel da, vino kao krajnji proizvod i malo nekih momenata iz podruma, pa onda sve što ide uz dobro vino, znači malo podrumarenja, vinceška, neki momenti. Sad ostaje samo da Baranju i njena vina otkrije što veći broj gostiju. U iduća dva tjedna u pothodniku na Trgu Ante Starčevića imate priliku pogledati putujuću izložbu o dobrim ljudima koja se bavi tematikom holokausta u Drugom svjetskom ratu i pravednicima među narodima, ne židovima koji su riskirajući svoje živote spriječili još veće stradanje. Ovi su ljudi najbolji dokaz kako se u vremenima najvećih stradanja nađe šačica onih dobrih čija se djela ne zaboravljaju tako lako, a čuvanje istine jedna je od zadaća i židovske općine Zemun. Glavni cilj je pre svega bio da se ne zaborave ovi dobri i hrabri ljudi koji su tokom Drugog svjetskog rata spasavali Jevreje. Znači oni su to radili bez ikakve naklade materijalne i to je njihova najveća veličina. Na području bivše Jugoslavije ima do sada priznatih 299. Pravednika među narodima zasigurno bi bilo i više, ali Yad Vashem, muzej holokausta u Izraelu, odavanje te počasti uvjetuje živim svjedočanstvima, a Drugi svjetski rat završio je prije gotovo 70 godina. Ova izložba je posvećena njima i ona vam ukazuje da nema dobrih ili loših naroda, ima samo u svakom narodu dobrih i nažalost onih drugih ljudi. Društvo koje ima veliki broj pravednika je sretno društvo, jer je okrenuto ka nekim dostignućima savremene civilizacije. I pokazuje moralno zdravlje društva. Grad Osijek u oči Drugog svjetskog rata brojio je gotovo 3000 pripadnika židovske nacionalne manjine, a danas ih je u našem gradu svega 50-ak. Imamo jednu dobru aktivnost. Ja mislim da smo jedni od vodećih u Hrvatskoj po toj aktivnosti. Družimo se sa ostalim općinama iz Srbije, Sarajeva, odnosno Bosne i Hercegovine, sa Zagrebom, normalno. Prošle zapravo godine smo bili u Krakovu gdje smo posjetili i logor Auschwitz, posjetili smo Budimpeštu. Znači svaki grad ili svako mjesto gdje ima neka povijest židovska, a imaju u svakom gradu. 27. siječnja u cijelom se svijetu obilježava kao dan sjećanja na žrtve holokausta, kojih je kao plod nacističkog konačnog rješenja bilo preko 4 milijuna i 200 tisuća. Nije stvar u tome da se zapravo podsjećamo zato da bi nekome drugome nabijali na nos što se desilo, jer svaki narod u svojoj povijesti ima i tamni strana i ako to prihvati kao normalno, onda se s tim može i nositi. Ukoliko to želi skriti, ukoliko želi to na neki način, kako da kažem, umanjiti, onda zapravo pokazuje da ima sam sa sobom problema. Nažalost, jačaju neke neonacističke ili desničarske snage sude u Europi, pa i u ovim našim krajevima i mislim da društvo koje to ne prepozna izlaže se velikom riziku opasnosti da kao društvo klizne unazad. Gotovo 70 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata, jesmo li što naučili isto vrijeme? Bojim se da nismo. To je kratak odgovor, ali naravno uvijek treba biti optimista, vjerovati. Jer na koncu konaca čim postoji ovakva izložba, ona me demantira. Izložba će biti postavljena iduća dva tjedna u pothodniku na Trgu Ante Starčevića.
U 15. kolu prve hrvatske lige rukometašica Osijeka u derbiju su Začelja ostvarile višestruko značajnu domaću pobjedu protiv Dugog Sela rezultatom 32-16. U drugom susretu drugog dijela prvenstva ekipa trenera Marka Brezića konačno je zaigrala brzo i efikasno, što je rezultiralo uvjerljivom pobjedom. Ženski rukometni klub Osijek je nakon 15 kola osvojio 5 bodova, čime je za bod preskočio upravo Dugo Selo. Osijek je trenutačno na 9., a Dugo Selo na pretposljednjem 10. mjestu na prvoligaškoj tablici. Košarkaši vrijednosnica Uzdarde prekinuli su seriju poraza u A1 Hrvatskoj ligi domaćom pobjedom protiv Križevaca 95-66. Do pobjede od čak 29 poena razlike protiv izravnog konkurenta iz donjeg dijela tablice, Darđani su došli prvenstveno zahvaljujući sjajnoj izvedbi kapetana Dejana Meznarića, koji je uz 22 postignuta poena ostvario 8 asistencija i 4 uspješna skoka. U trećoj ovo prvenstvenoj pobjedi Darđana istakli su se i Luka Pandurić s 21 i Miše Diminić sa 17 poena. I na koncu o vremenu. U većem dijelu zemlje novi će tjedan početi djelomice sunčanim vremenom, no već prije podne se sa zapada očekuje porast na oblake, a od sredine dana u zapadnim, sjeverozapadnim i dijelu središnjih predjela kopnene Hrvatske susnježica i povremeni snijeg. U Slavoniji će ostati uglavnom sunčano i suho, iako će prema kraju dana oblaka biti sve više. Na kopnu će puhati slab vjetar većinom sjevernih smjerova. Nakon pretežno vedre noći jutro će u kopnenim predjelima ponovno biti vrlo hladno, a mjerit će se između minus 11 i minus 5 stupnjeva Celzijevih. A u najtoplijem dijelu dana u velikom dijelu unutrašnjosti će se temperatura zadržati ispod nule, a uglavnom će biti od minus 4 do 0 Celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Ugodan vam ostatak večeri.